prvi donosimo. Državni inspektorat u domu za starije Dubrovnik. Kako neslužbeno doznajemo, inspektori češljaju poslovanje doma na osnovu prijave o radu na crno. Obrat u projektu obnove hotela Belveder. Investitor demantirao gradonačelnika Mata Frankovića. Poručuje da se čeka potez grada koji je 2019. odbio raspravu o ovoj temi na gradskom vijeću. Donosimo reakcije na zabranu korištenja paletara u povijesnoj jezgri grada. Odluka će na snagu stupiti 12. lipnja. Bivši koncesionar spretovarne zone Božo Pulić u emisiji Točka gledišta nije štedio aktualnu vlast zbog cjelokupne situacije s pretovarom. Nama su ukinuli dvije firme, uništili nas. Onda hoćete reći da je grad uništio privatnike? Normalno, nije moja čača kako je došao uništio, nego on nas je uništio i mene i moga kolega Žarko, odnosno kolegicu, on je dobro. Poštovani gledatelji, dobar dan u Dnevniku Dubrovačke televizije. Dan nakon našeg priloga o nepravilnostima unutar doma za starije Dubrovnik i izdvojene jedinice termoterapije u Mokošici, kako neslužbeno doznajemo, u tu je instituciju danas stigao državni inspektorat. Prema zasad dostupnim informacijama, postupaju na temelju prijave, i to tržna inspekcija i inspekcija rada zbog optužbi o radu na crno i izostanku ispostave računa za pojedine usluge. Podsjetimo, služba za inspekcijski nadzor u rješenju iz travnja ove godine naložila je ravnatelju Ivici Puljiću da provede određene mjere, i to na temelju situacije koju su inspektori zatekli u domu, a ona je sljedeća. Korisnike se kupa rijeđe od jednom mjesečno, ne izvodi ih se dovoljno često na svježi zrak, a na pojedinim katovima došlo je do vlaženja zidova pa se stvaraju gljivice. Svakako u danima pred nama nastavljamo dalje istraživati i ovu temu. Obrat u priči oko dugo očekivane obnove hotela Belveder. Zaprimili smo odgovor novog vlasnika hotela koji iznosi svoju stranu priče. Kaže kako se zapravo čeka potez grada Dubrovnika, to jest DORH-a, po pitanju granice pomorskog dobra. Ova reakcija dolazi nakon što je gradonačelnik za Dubrovačku televiziju jasno rekao kako čeka da mu se novi vlasnik javi i poručuje da obnova može krenuti bez obzira na utvrđenje spomenute granice. Prošlog tjedna izvijestili smo o nepromijenjenom stanju hotela Belveder Bisera, koji je nažalost bio otvoren tek 5 sezona. Nakon što su propali planovi bivšem vlasniku, ruskom milijarderu Viktoru Vekselbergu, kupila ga je tvrtka Villa Larus. Prošlo je nekoliko godina od kupnje, stoga nas je zanimalo što se s tim projektom događa. Vezano za plan obnove hotela Belveder prema postojećem idejnom projektu, podsjećamo kako je prijedlog odluke izmjene i dopune GUP-a grada Dubrovnika i odluke o stavljanju izvan snage DPU Belveder povučen sa sjednice gradskog vijeća grada Dubrovnika održane 23. siječnja 2019. A kao razlog se navodi, dok se ne ishodi jasno mišljenje i stav Državnog odvjetništva Republike Hrvatske vezano za pomorsko dobro na području obuhvata navedenih planova. A na toj sjednici gradonačelnik je rekao kako očekuje da će točke vezane za Belveder biti već na sljedećoj sjednici, očekujući odgovor DORH-a dotad. Dva mjeseca kasnije vijećnik SDP-a Jadran Barač pitao ga je što je s tim projektom, a Franković je odgovorio kako grad neće donositi odluke dok se ne utvrdi granica. Iz Vile Larus u svom odgovoru na naš upit dodaju: s obzirom da je do danas grad Dubrovnik zadržao isti stav, a granica pomorskog dobra, odnosno predmetno mišljenje, nije doneseno, projekt obnove je trenutno na čekanju. Druga je to strana priče, jer gradonačelnik Mato Franković nedavno je u izjavi za Dubrovačku televiziju jasno rekao kako je na potezu investitor. Kao što smo saznali iz medija, došlo je do promjene u vlasništvu. Od tada do danas mi nismo imali nikakvog kontakta sa novim vlasnicima, odnosno oni se nisu obraćali gradu Dubrovniku. A usto je prvi čovjek grada rekao i sljedeće: sukladno prostornim planovima se hotel Belveder i danas može obnoviti. Dakle, nije nužno potrebno definirati granicu pomorskog dobra. U suprotnosti je to s Frankovićevim navodima prije 4 godine, stoga se postavlja logično pitanje: koja je prava istina? Inače, određivanje granice važno je kako bi bilo jasno što spada pod javni, a što pod privatni prostor. Trebalo se to žurno riješiti prije 3 godine. I
očekujemo naravno od državnog odvjetništva da žurno definira navedenu granicu. DORH je pri kraju samog rješavanja granice pomorskog dobra. Vjerujemo da će se vrlo skoro naći na sjednici Vlade Republike Hrvatske određena granica pomorskog dobra, onako kako to službeno i treba. Znate da jedini problem tu bila pomorsko dobro, koliko znam, to je pri kraju tog procesa i očekujemo sad definiciju pomorskog dobra. Tražili smo očitovanje DORH-a na ovu temu, točnije je li utvrđena granica pomorskog dobra, a kada odgovor pristigne, objavit ćemo ga. Nema kraja reakcijama na određene odluke gradske vlasti koje se tiču života i rada unutar stare gradske jezgre. Održan je novi sastanak s predstavnicima dobavljača koji obavljaju uslugu dostave poslovnim subjektima u povijesnoj jezgri. Tako će dobavljači dobiti raspored dostave. A ono što je mnoge iznenadilo jest odluka o zabrani korištenja paletara. Prvi čovjek grada nastavlja s treniranjem strogoće. Smanjenje buke, ukidanje javnih površina, zabrana kufera s kotačima te prebacivanje pretovara na sanitet sa samo jednim elektrovučnim vozilom. Sve to na kraju rezultiralo i sastankom s dobavljačima koji su dovedeni pred zid, tražili rješenja. Dobili smo konkretan odgovor da su dozvole i dalje od 5 do 7,5 od ponedjeljka do subote, s tim da su nam ukinuti paletari što će nam vjerovatno otežat dosta posao i pitanje sa kako će vremenski se odigrati ova. Kako ćemo vremenski stići u biti odrasku količine robe koju imamo. Iz iskustva, Šimić kao predstavnik dobavljačke kuće ističe kako su im ranije 2 sata bila dovoljna, jedino slučaj da 15 do 20 ljudi neprekidno radi. Sa 5 auta, odnosno 5 dozvola i stizali bi skoro pa svaki dan na vrijeme. Ali je li uz neprekidan rad i teški fizički rad. Biće problem ogroman, evo ja vam govorim, zato što to paletar sigurno mijenja 2 čovjeka, ako ne više. I sad se događa samo da ću svoje ljude polomiti, zato što moraju 2 puta 3 prekrcavati robu, opet moraju voziti s nekim karićem, s nekim kolicima, i opet će voziti vreće i bače, i opet će to lupati, mislim. Gradonačelnik Mato Franković na sastanku ih je izvijestio kako će im biti uručen točan vremenski raspored dostave da bi se izbjeglo grupiranje vozila na Stradunu, te je jasno naznačeno da će novom odlukom o komunalnom redu koja će biti usvojena na nadolazećoj sjednici biti u potpunosti zabranjeno korištenje paletara, što iziskuje i dodatne troškove. Pa morat ćemo ulagati, ima biti i to ozbiljne novce, ali ne vidim zašto je razlog jer ukidanja paletara, paletari imaju gumene troškove, znači. Doduše nisu pneumatske, ali su ali je guma. Gume nisu troškovi i ne oštećuju toliko sigurno jer su napravljeni za podloge posebne u skladištima koje su dosta mekše od gradskih zidina, odnosno Streluna i kamena. Upravo je ovu situaciju pokušao razjasniti i bivši koncesionar Božo Pulić koji u točki gledišta naveo razliku između 2 tipa električnih paletara. Mislim, svi su na struju, ali imamo sa najlonskih kotačima koji jako lupaju i to, i imamo paletare sa gumenim kotačem. I zato, a što on spominje, nekakve pumpane kotače, paletari, to ne znam gdje on pročitao, ne znam... Možda ga je netko savjetovao? Savjetovao ga, takve gluposti. Pa to ne postoji, gospođa Marija, to ne postoji. Evo, ne kreće koja firma, ja ću odmah prvi kupiti. Gradonačelnik je, ističe pak predsjednik gradskog kotara grad Marin Krstulović, način rješavanja ovog problema preuzeo na svoja leđa, no njih kao građane zanima samo način osiguravanja zakonskih uvjeta života. Ono na što su građani upozoravali je problem paletara koji su imali stare negumene rote i uništavanja pločnika koji ide. Sad ovo rješenje koje dolazi smatra da je možda trebalo napraviti kroz plan upravljanja i mehanizme koji u njemu stoje. A kako će to biti riješeno iz moje pozicije predsjednika Kotara, mene zanima samo da ljudi imaju normalan san, a to se može lako riješiti sa malo edukacije i par jednostavnih metoda da neko u jutarnjim satima u 5 ujutro ne lupa čovjeku ispred vrata dok vuče nešto po podu. Iz kojeg je razloga netko dao ideju da se ukinu paletari, Šimić ističe, nije mu poznato, s obzirom da će u svakom slučaju buku i dalje praviti kontejneri čistoće, dostava robe, ambalaža i prazne boce. Sigurno će se kasniti, ja ne znam sad, evo, gradonačelnik je rekao da će to donijeti na odluku u gradskom vijeću 12.6. i da će nam dati neki rok prilagodbe, ali gledajte, mi radimo sve situacije prije sezone, odnosno godinu naprijed za sljedeću sezonu. Sad, što će ovo donijeti ukidanje paletara, da će nešto spasiti Stradun, mislim da neće,
mislim da neće, da je veliki broj vozila i sad je, moramo znati da je sada broj preko 300 lokala koji predaju piće u jezgri Starog Grada. Tako da, ne znam, evo, želim pričekati da vrijeme pokaže, ali mislim da je to onaj apsurdno. Izjave građana koji svojevrsnu krivicu zbog rigoroznih odluka prebacuju na stanovnike gradske jezgre Krstulović naziva smiješnjima, dok Šimić ističe kako mu jedno vozilo sanitata i svi ti karići neće puno pomoći na toliki broj lokala, već će, kao i do sada, biti produžena ruka u hitnim slučajevima. A bivši koncesionar Božu Pulić u točki gledišta komentirao je i celokupnu situaciju oko pretovara. Nije štedio dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića. Nama su ukinuli dvije firme, uništili nas. Onda hoćete reći da je grad uništio privatnike? Normalno da je neko. Nije moja čača pokon došao uništiti, nego on nas je uništio i mene i moga kolega Žarku, odnosno kolegicu, on je Dubravka. A Dubravka mu je bila profesorica, predavala mu u školi. Ma kome? Pa Matu. Gospodinu gradonačelniku. Da, normalno, ona mu je bila profesorica 3 godine, mu predavala na ekonomiji gore u školi. U mene nisu vozila, kao što su oni doveli ova vozila gore, ovo je jedan čovjek u Sesvetama gore u garaži radi ova vozila s tim. Pa pogledaj što on liči na vozilu. Ona ne bi ja držao kokošinac, za kokoš je treba u konalju staviti, držao kokoš. Ovo je elektronično vozilo. Pa da što je ona, pogledaj na što liči, no, niti ima vrata, niti ima ništa. A mi smo uzimali vozile iz Njemačke, originalne stilove Njemačke. Pogledajte prikolicu. Prikolicu je dočero, Bože moj, ja sam gonio prije gnjoj upoje, oni su onako prikoličeno, niti ima ručnu kočnicu, gospođa Marija, niti ima naletnu kočnicu i onda su ga registrirali. Normalno, da je išao Božo Pulić registrirati takvu prikolicu, ne bi mogo registrirati, ali oni su ga registrirali. Eto, toliko o njihovoj sposobnosti, šta treba nabaviti i tako dalje. Jeste li razočarani i revoltirani? Pa nisam razočaran, ja sam uvijek pozitivan. Mene uopće ne tangira to, ja imam i drugi poslova, ja sam privatnik od 82. Ja sam se svega, gospođo Marija, naživio od bivše Jugoslavije, komunista, ovega rata, covida i tako dalje. Ma nisam razočaran, ja uvijek gledam pozitivno i uvijek gledam. Inače, bivši koncesionari Božo Pulić i Žarko Ivelja podnijeli su i tužbe protiv grada Dubrovnika. U kojoj su fazi? Sinoć je otkrio njihov pravni zastupnik Bojan Lujak. Kakva je sad situacija? Što je s tim tužbama, gospodine Lujak? Imamo dvije tužbe, a imali smo još jednu prvu. Tako je. Dakle, da našim gledateljima to pojednostavimo i pojasnimo. Dakle, prije samih odluka o jednostavnom raskidu, mi smo tužili Upravnom sudu u Splitu i tražili privremenu mjeru da bi nam se omogućilo vraćanje u tu pretovarnu zonu. Kako Upravni sud u Splitu nije mjesec dana ništa napravio, u međuvremenu su donesene dvije odluke o jednostavnom raskidu, jedna u odnosu na gospodina Pulića, jedna u odnosu na Ivelj. Nakon toga mi smo dužni obje odluke tužiti zasebno. Tražili smo spojanje postupka pred Upravnim sudom u Splitu, nisu spojeni postupci, tako da sad imamo dva aktivna postupka, jedan za gospara Ivelj, jedan za gospara Pulića, a ovaj prvi postupak koji smo pokrenuli prije odluku o jednostavnom raskidu, povukli smo tužbu iz razloga što ona više nema smisla, jer nakon što su već mjesec dana koncesionari izbačeni iz pretovarne zone, nakon što je donesena odluka grada Dubrovnika da se cijeli režim obavljanja opskrbe elektrovučnim vozilima prebacuje iz režima koncesije u režim pružatelja javnih usluga, u ovom slučaju sanitata, čak i da mi dobijemo neku primjenu mjeru, mi više nemamo materijalno-pravnih osnova za vratiti se u ugovorni odnos. Tako da će se u konačnici, ja pretpostavljam ako uspijemo sa tužbama, raditi o idućim postupcima za naknadu štete. Kolike bi bile te naknade štete ili se može možda unaprijed? To ovisi pa nije nemoguće. Dakle, oni će u slučaju da dobijemo, dakle mi još čekamo odluke sudova. A kad će te odluke? Pa evo, mi s obzirom da je sad štrajk, pretpostavljam da je malo usporilo se sve. Bile su prvo mjere upozorenja, sad je štrajk. Za gospara Ivelju je postupak zaključen već u 5. mjesecu i 19. svibnja je bila navodno napisana odluka, mi još nemamo vidljivu. Trebala nam je biti dostavljena u roku od 15 dana od 19. svibnja, dakle mi smo se nadali jučer. Ja pretpostavljam da je sad zbog štrajka službenika
odluka još uvijek nije otpremljena. Ali evo, ja očekujem, nadam se svaki dan. Uskoro, dobro. A za gospara Pulića postupak još nije ni počeo. A zbog čega još nije to? Dvije su različite sutkinje, možda jedna sutkinja čeka da odluči prva sutkinja. To je stvarno, ne mogu znati. Na nadolazećoj sjednici gradskog vijeća u ponedjeljak jedno od točaka će biti i prijedlog strategije upravljanja gradskom imovinom, i to za razdoblje do 2029. godine. Na ovu temu razgovarali smo s pojedinim gradskim vijećnicima. Dubravka, Mimoza, Tup, nekoliko gradskih stanova, zemljišta, dug je popis imovine u vlasništvu grada Dubrovnika koja, priznajmo, nije doživjela svoju renesansu osim što povremeno najmovima puni gradsku blagajnu. Svjesni su toga očito i gradski oci, pa će se na dnevnom redu nadolazeće sjednice gradskog vijeća raspravljati upravo o strategiji upravljanja tom istom gradskom imovinom. O do sada viđenom, vijećnici nemaju riječi hvale. Mato Franković jako loše upravlja gradskom imovinom. Najbolje se može vidjeti sa zidinama koji je bespotrebno, koji je najvrijednija imovina grada, dao na 15 godina, a da nije trebao. Isto tako se može vidjeti kako upravlja sa Čingrijom koji je dao za dormitori kome nikome ne treba. Vidimo kako je isto tako loše upravlja i sa javnim prostorima, a pogotovo sa trgovačkim društvima u vlasništvu grada Dubrovnika, djelomično vlasništvu grada Dubrovnika, govorim o Luci Dubrovnik i govorim o UTD Raguzi, gdje grad Dubrovnik ima privatne suvlasnike i ti privatni suvlasnici su protežirani maksimalno odlukama grada. I da nije imao možda neke ideje u početku, što razumijem, dok se snađe, dok vidi situaciju kakva jest, ipak 6 godina je dovoljno dugo vremena da da nešto novo donese, ili bar ako je nešto vidio da je dobro, ali očito je bilo dobro jer se uprihodovalo dosta od bivših vlasti, da je bar nastavio, pa se možda sad i kitio tuđim perjem, ali nažalost ni to nije znao. Kada pogledate činjenicu da je još 2016. nalazom državne revizije praktički utvrđeno da grad ni ne zna svoju imovinu i da je 7 godina trebalo da bi se zapravo popisala sva imovina. Dakle, u ovom trenutku tek sada grad zna što je to njegova imovina, ima registar te imovine. Međutim, to ne znači da se to imovinom sustavno upravlja, da se njom upravlja pažnjom dobrog gospodara. Puno je takvih primjera negativnih. Mi smo zato da svaka nekretnina koja jest u vlasništvu grada Dubrovnika, osim naravno monetarne zarade koju će ući u proračun grada Dubrovnika, mora generirati i društvenu korist. Mi nemamo društvenu korist kao grad, kao neka održiva lokalna zajednica, od toga da te prostore isključivo iznajmimo nekakvim fast foodovima, nekakvim kafićima i restoranima, jer jednostavno mi od toga nemamo kao zajednica nikakvu dugoročnu korist. Popularno zvani Lex Vlahušić projekti samo su prošle godine, ističe sam Vlahušić, u gradsku blagajnu donijeli 127 milijuna kuna prihoda od imovine. Tako zaključuje kako gradonačelnik Mato Franković niti jedan projekt nije unaprijedio, već unazadio. U jednoj rečenici, netko od blata zna praviti zlato, a netko zlata zna praviti blato. Vrlo kratko, znači li to onda da smatrate da ste vi puno bolje upravljali tom gradskom imovinom dok ste bili na vlasti? Ja to nemam šta smatrati. Pogledajte, karta kanta, znači proračun grada Dubrovnika koja ćemo vidjeti izvješće za proteklu godinu, imate prihod od imovine stavka 64. Kad sam ja bio gradonačelnik, to je bilo 20 milijuna kuna. Franković niti jedno imovini grada Dubrovnika nije dao prihod, nego dapače ga još oduzeo. Prema tome, a mi bez moga upravljanja imovinom grada Dubrovnika bi bili danas najsiromašniji grad u Hrvatskoj. Zanimljivo je i kako na stranicama grada Dubrovnika do danas nije osvanuo obećani registar imovine, pa se postavlja pitanje hoće li izglasavanje ove točke, ukoliko do nje u konačnici i dođe, uopće napraviti vidljivu promjenu. Obećanje luda radovanja. Nažalost smo se naslušali različitih obećanja, pretežno nerealnih, s obzirom da se ništa u 6 godina nije ostvarilo, čisto sumnjam da će sljedeće 2. Doduše, postoji vrlo laka mogućnost i pretpostavka da gradonačelnik čeka zadnju godinu pred lokalne izbore, pa onda jedan put krene sa svim svojim idejama. Pa ovo je samo jedna od točaka, zapravo zakonska obaveza. Prema zakonu o lokalnoj područnoj samoupravi, gradovi su dužni donijeti strategiju upravljanja svojim imovinom, tako da to ne znači da će se nešto po tom pitanju pokrenuti. Kažem, jedino je dobro što konačno 2023. znamo što gradimo u svom vlasništvu od svih vrsta imovine. I mislim da do sada, kažem, nama u strategiji razvoja grada Dubrovnika piše da smo mi destinacija, a ne grad. U tom nekakvom momentu mislim da je to isključivo sada ajmo vidjeti kako ćemo popuniti rupe u proračunu time što ćemo maksimizirati, kako se to kaže, financijski učinak od imovine.
Ono što vijećnici jednoglasno podržavaju svakako jest činjenica da je davno kusnuo čast da grad napravi potpunu evidenciju imovine u vlasništvu grada Dubrovnika. Kao primjer lošeg upravljanja ističu TUP koji je kupljen, no do danas nije dočekao čak niti kratkoročan plan. Tako smatraju da je vrijeme da strategija konačno uključi racionalno i efikasno upravljanje imovinom pod svojim okriljem. Zbog štrajka sudskih službenika i namještenika odgođen je nastavak glavne rasprave u slučaju hidroelektrana Dubrovnik u Platu. Rasprava se trebala održati sljedeći tjedan na Županijskom sudu u Dubrovniku, a tjednik Du List donosi kako će ponovno biti zakazana tek u rujnu ove godine. Podsjetimo, posljednje ročište u ovom slučaju održano je u travnju, kada su saslušani brojni svjedoci. S vama smo i u nastavku, a izdvajamo između ostalog i ove vijesti. Raste nezadovoljstvo u parku Luja Šoletića. Prodavači još uvijek čekaju suncobrane koje im je obećao sanitat. To je nula od države. Od Pera Vićana pa do onega drugoga Pera. Tko je kriv za jučerašnji prometni kolaps i postoji li uopće kvalitetno rješenje gorućeg problema? Građani podijeljenog mišljenja. Jedni krive grad, drugi nesavjesne vozače. Večeras od 20 sati ne propustite emisiju I to je život s Orlanom Vlahušić-Prkačin. Sanitat je dobro zakazao u ispunjavanju svojih obećanja. Nakon skoro dva mjeseca od preseljenja u park Luja Šoletića, prodavači s placa još uvijek čekaju suncobrane. Istovremeno, direktorica Klaudija Barčot već uobičajeno ne odgovara na pozive novinara. Nakon što su preselili u park Luja Šoletića, prodavačima s place rečeno je kako će im se dodijeliti 10 suncobrana, koji će ih štititi na novoj lokaciji. No skoro dva mjeseca od preseljenja obećanje se nije ispunilo. Ništa. Ja mislim da nema niko, nego svak kupi za se. Kako to komentirate, da je rečeno da će biti 10 suncobrana, a sad ovdje svak ovisi o se? Ja ne vidim to. Ja to nigdje ne vidim. Svaka donosi iz doma I to, a ja ne vidim. Stoga se prodavači snalaze, suncobrane kupuju sami, te tako preuzimaju trošak na sebe, iako je to bila odgovornost gradske tvrtke. Nije mi to, nego mi je dosta sa na suncu, znaš, mali suncobra, pa ne mogu to. A što sam kupila, hvala Bogu, valjeći. Ja imam doma suncobrana, ali evo ne nosim ga. A ovdje je super, samo da ne idemo u Lapad. Je li vam u redu što ipak niste dobili suncobrane od sanitata, iako je rečeno da će ih biti 10? Bili rekli, ali ne upravljamo mi su tijem. Prodavači ističu kako je u globalu bolja lokacija nego što je to bio Lapad, no ipak s ponašanjem sanitata prema njima nisu zadovoljni. To je nula od države. Od Pera Vićana pa do onega drugoga Pera. Oba su dva Pera. A oni samo mahnu rukom I odreše će. To tiče tega sve sam čistiš, sam odrađivaš I sve I za sebe odradiš I očistiš I to je to. Kada će se prodavačima na placi dodijeliti suncobrani, pokušali smo doznati od prve osobe sanitata. Međutim, direktorica Klaudija Barčot na pozive već uobičajno nije odgovarala. Jučerašnjim scenama prometnog kolapsa na skoro svim dubrovačkim ulicama odavno nismo svjedočili. Čekalo se satima u automobilima, a prometne gužve, nažalost, postale su gorući problem Dubrovnika. Dan poslije, građani podijeljenog mišljenja o tome tko treba snositi odgovornost za prometnu blokadu. Smatram da je krivo od početka. Infrastruktura cijela grada, mislim da nije dobro organizirana. Grad je prenapućen, turista svake godine ima sve više I više. Svako kućanstvo, koliko ima ukućana, toliko ima I vozila. Svi idu na posao 3 km autom. Mislim da bi se trebalo krenuti od malog čovjeka, od nas prvih pa nadalje, ali naravno da niko neće prvi popustiti. Tako da se događaju gužve svaki dan, imamo puno. Mora se izlaziti nesposobnih vozača, starih ljudi koji voze sa zatvorenim retrovizorima, događaju se ti mini sudari koji naprave kolaps u gradu, tako da mislim da je to
generalno sve što sam nabrojala stvara ovoliko gužvu i ovoliki problem u gradu i da nije to baš lako, tako lako riješiti. Vozač nije kriv sigurno, problem je bio juče. Ja sam se baš vozila od grada do župe. Čujte, sezona je, turisti su, mora biti gužve. Je li tako? Nije niko kriv. Ja mislim da se previše koriste automobili na kratke distance i to je suštinski problem. Kapacitet ulica je isti, broj automobila se povećao. Da li to greška grada? Nije. Kako to organizirati? Ne znam. Ali to je suština problema. Ljudi više trebaju šetati, a ne na tako male udaljenosti ići s autom. Pa ja bih rekao da bi grad trebao malo bolje organizirati i isplanirati dolazak turista. Bila jesam u gradu, jučer dosta je bila gužva, ali zna biti i veća. Pa nije krenula sezona, ali mislim da će biti sve gore još, da, po pitanju gužve. Ja sam ovdje cijelo ljeto, pa onda znam već malo kako to funkcionira i žao mi je da nema nekakve dugoročne strategije koja bi očuvala ovaj grad. Mislim, trebalo bi malo drugačije rješavati, šta znam, više toga napraviti, ali da li je to moguće u ovom trenutku? S obzirom da je ipak Dubrovnik manji grad, puno turista i svega, to se jedan put navali, svi dođu, svi žele u grad i onda je to nemoguće riješiti odmah. Nešto bi trebalo dugoročno to napraviti. Tvrtka koja radi Lapadsku obalu dobila je posao urbano-komunalnog uređenja koje će obuhvatiti nabavu i ugradnju stupova javne rasvjete, autobusnih nastrešnica, polera za privez brodova kao i nabavu i ugradnju pametnih klupa te formiranje zone drvoreda. Iz grada Dubrovnika objavili su kako će radovi iznositi više od 160 tisuća eura. Inače, oni osnovni radovi na rekonstrukciji i proširenju Lapadske obale još uvijek traju, a završetak projekta očekuje se u studenom ove godine. Trenutačno su u tijeku radovi na proizvodnji i ugradnji armirano-betonskih zavjesa, zatim radovi na polaganju kolektora oborinske odvodnje u tupu buduće prometnice, ugradnje kamene obloge na obalnom zidu, a započeli su i radovi na izgradnji vodoopskrbnog sustava. U Obrtničkoj i tehničkoj školi Dubrovnik održan je dan otvorenih vrata za sve osnovnoškolce koji biraju koju srednju školu upisati. Pred naše kamere spremno su stali s dojmovima, a mi smo snimili dosta praktičnog rada. Svi učenici osnovnih škola koji su zainteresirani za smjerove Obrtničke i tehničke škole Dubrovnik imali su priliku pobliže se upoznati s predmetima i praktičnim radom ove škole. Brojni su osnovnoškolci posjetili Obrtničku i tehničku školu kako bi vidjeli nalazili se u ovoj školi, ono čime se u budućnosti žele baviti. Za frizersku pa je to svidjelo mi se nekako, no, kad sam gledala po drugim školama i tako to, onda mi se svidjelo. Je li vjeruješ da će ti ovih dani otvorenih vrata približiti ono što te očekuje u srednjoj školi i da će te možda u jednu ruku još više zainteresirati za ovaj smjer? Pa evo, već me zainteresiralo. Pa meni se sviđao kozmetika i kad sam već odlučila da na prvo mjesto stavim HTT, ali svakako treba staviti tri opcije pa sam htjela vidjeti što smjer nudi, pa evo, svidio mi se. Je li vjeruješ onda da će to ovo možda zainteresirati, da će ovo onda prevagnuti, biti na prvom mjestu kozmetičar? Pa baš ne, mislim da je ipak turističko prevagnula jer sam bila i na otvorenim vratima turističke, nekako to je nešto više što leži meni. Mene najviše interesira kozmetičar, mislim cijeli život sam u temu, volim to raditi, mislim da je to baš smjer za mene i... I dani otvorenih vrata će ti svakako pomoć da vidiš što te čeka i kroz srednju školu i sve. Da. Praktični dio osnovnoškolcima pokazale su učenice frizerskog smjera. Pa rad sa kosom, kako sve to izgleda, šišanje, bojanje u druge boje. Ja se već od malih nogu vidim u tome, od vrtića, stalno idem u frizere, stalno nešto pletem, pa sam onda odlučila kao zašto ne bi otišla, iako mi se sviđa i eto sad se vidim u ovome i dalje ćemo vidjeti. I to je cilj, upoznati osnovnoškolce sa zanimanjima ove srednje škole. Pa evo, za sad su dojmovi dobri.
ima učenika koji su odmah izjavili da će upisati to, da ih zanima, neki su došli vidjeti, upoznati se, tako da je dobra atmosfera. Pa prošle godine je najviši interes bio za zanimanje automehaničar i elektroinstalater. Kozmetičar, jasno, ima veliki interes. Ali smo upisali sva zanimanja, su popunjene kvote, bile u prvom upisnom krugu, tako da nemamo neko zanimanje za koje je bio slab interes. Učenici su do 14 sati imali priliku provesti vrijeme u Obrtničkoj i tehničkoj školi Dubrovnik, školi koja će od jeseni možda postati njihova obrazovna ustanova. Sve najvažnije sportske vijesti donosi Davor Lopin. Poštovani gledatelji, dobar dan. Autoklub Župa Dubrovačka ostvarila je pobjedu na trećoj stanici prvenstva Hrvatske na brdskim stazama. Premijerni je to klubski uspjeh ove sezone, inače aktualnog prvaka, koji je do maksimalnih 60 bodova došao u Skradinu. U ukupnom poretku vodeći Autoklub Dubrovnik Racing, koji ima 170 bodova, drugi je Autoklub Konavle s 20 bodova manje, dok je Župa Dubrovačka s ovim uspjehom stigla do četvrte pozicije i ukupno 114 bodova. Mi smo znali da smo prve dvije trke oštećeni, nismo bili svi kompletni. Ovaj put smo znali da smo jaki i to se pokazalo kao dobitna kombinacija. Što se tiče župskih vozača, najbrži je bio Željko Pavičić, nažalost. Mi jesmo nastupili s 10 vozača, međutim naš mladi Matija Jurišić nije zavozio, u stvari on je došao na trku, međutim moj je kvar, tako da nije vozio uopće ni treninge i njegova je trka završila prije početka. Sustav bodovanja je takav da je to jako teško stići, baš bi trebalo malo puno sreće. Kao što sam rekao, već smo u deficitu sa prve dvije trke, što smo uz sve to još nismo imali ni sreće, tako da teško je stići, ali mi ćemo i dalje sad nastaviti voziti pa šta bude. Nakon što je novi automobil Žarka Knjega Hyundai Elantra NTCR izašla iz umjetničke radionice, predstavnik autokluba Dubrovnik Racing, ujedno i TCR tima Dubrovnik, izašao jučer na grobnički asfalt i odradio testnu vožnju. Prvi ispit s novim bolidom Knjego ima već ovaj vikend na četvrtoj stanici TCR natjecanja Istočne Europe Slovakija Ringu. Pa da, evo, uspjeli smo dobiti taj termin na Grobniku nakon dugo muke. Evo, htio bih se ponovno zahvaliti ljudima sa Grobnika koji su nam ustupili i usprkos svom zgustutnom rasporedu. Napravio sam nekih pola sata trening, 20 krugova i prvi dojmovi su odlični. Auto je odličan, upravljiv. Dojam brzine je teško steći, da je to nešto puno brži auto od Kupre, vjerojatno kao ukupni paket jest, ali zadovoljan sam s autom i mislim da će to biti nekakav napredak. Naravno, trebat će mi vremena da se upoznam s autom malo više, jer ovo je jučer bilo sve malo na brzinu, ali za sad dobar početak. Evo, prepustio sam kolegi iz tima Tomislavu Srbiljinoviću, koji inače radi dizajn kaciga za razne vozače po cijeloj Europi, da napravi jedan dizajn. On inače radi dizajn Kupre, ali ovdje sad potpuno se propustio i napravio taj art car dizajn, što je sad nekako popularno i novost u automobilima općenito, a pogotovo u trkači. Imao je dosta dobar odziv sa društvenih mreža i svi koji su ga vidjeli su im se sviđa, pa evo, tako nadam se da će to malo i pomoći u cijeloj promociji projekta. Ovaj vikend je utrka u Slovačkoj, vozi se u subotu i nedjelju, četvrtak i petak su treninzi. Te treninge ću iskoristiti još više za upoznavanje auta i napraviti nekakav bazni setup za ovu utrku. Nemam neka prevelika očekivanja. Novi auto, sve što se napravi je dobro, nekako bi najviše iskoristio taj vikend da se još malo bolje upoznam s autom i da skupim te kilometre koji su mi potrebni. Nakon što smo objavili kako je Maro Joković produžio ugovor s vaterpolskim klubom Jug Adriatic Osiguranje do ljeta 2025. Danas je pred kamere Dubrovačke televizije stao sportski direktor Ognjen Kržić. Potvrdio je kako je uprava kluba dogovorila dolazak dva igrača, a kako još uvijek, zbog isteka ugovora, nije potvrđen ostanak Lorena Fatovića. Evo svih detalja. Sergio Cabanas, to je španjolski reprezentativac, igrač španjolskog Sabadela. S tim momkom smo dogovorili na dvije sezone i isto tako sa Rinom Burićem,
igračem Splitskog Jadrana, poznate ga igrač. To oba dva igrača i Seđo Kabanac i Rino Burić su polivalentni igrači. Naš kapetan Lorne Fatović i s njime smo trenutačno još u pregovorima. Iskreno se nadam da ćemo i to uspješno završiti i da će Loren ostati produžiti ugovor sa nama. Osim Fatovića, za kojeg se nadamo kako će ostati u Gružu, hoće li biti još pojačanja? Pa vidit ćemo, s obzirom na budžet, mislim da će biti teško, ali osim toga što je teško s obzirom na budžet, ako mislite na centra, pošto nam odlazi glavni centar Kakaris, jako je teško i u svjetlu vaterpola, cijene su tih centara došle nama nedostižne, to je broj jedan, broj dva, takih centara slobodnih na svijetu i nemate. To je broj tri, nama budžet to definitivno ne bi ni dozvolio, niti bi mogli pratiti te svjetske klubove. Poštovani gledatelji, toliko od sporta do sutra. Lijep pozdrav. Sutra pretežno sunčano. Na Jadranu pretežno, a u unutrašnjosti djelomice sunčano s promjenjivu na oblaku. Ujutro ponegdje i maglu. Od sredine dana mjestimice jači razvoj oblaka te pljuskovi praćeni grmljavinom. Osobito u unutrašnjosti gdje lokalno mogu biti jače izraženi. Vjetar slab na Jadranu, popodne umjeren sjeverozapadni uz obalu jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 11 do 16, na Jadranu između 17 i 21, a najviša dnevna uglavnom od 22 do 27 celzijevih stupnjeva. Na krajnjem jugu Hrvatske podjednako toplo te sunčanije i mirnije nego proteklog dana. Ipak i dalje nestabilno, pa nije posve isključena mogućnost za neki kraći pljusak, osobito u zaobalju sredinom dana. Ujutro mjestimice burin, popodne jugozapadnjak. U gradu slične vremenske prilike, tijekom dana uglavnom sunčano, tek ponegdje moguća na oblaka u jutarnjim satima. A u jutarnjim satima također puhaće i jugozapadni vjetar koji će tijekom dana okrenuti na zapadni. Noć tiha. Temperatura zraka kretaće se od 21 do 25 celzijevih stupnjeva. Dodajmo kako je temperatura mora 22. Petak također sunčan i uz temperature do 24 celzijeva stupnja. Vikend nestabilan, pa je uz sunčana razdoblja lokalno moguće kiša s grmljavinom. Temperature i dalje ugodne te će se kretati do 22 celzijeva stupnja. U unutrašnjosti će biometeorološke prilike biti uglavnom podjednake kao prethodnog dana. Kod meteoropata su mogući slabiji san i odmor noću, te nervoza, slabija koncentracija i raspoloženje danju, a malo veće poteškoće kod kroničnih bolesnika. Uz više sunčanog vremena na Jadranu će se i dalje zadržati povoljnije biometeorološke prilike nego u unutrašnjosti. U nastavku našeg programa od 20 sati ne propustite emisiju I to je život s Orlanom Vlahušić-Prkačin. Hvala na pažnji i lijepi vam pozdrav!